odlazak zubaru, frizeru, kozmetičaru umjesto telefonom. Termin možete dogovoriti putem posebne internetske stranice i to u samo nekoliko koraka. Možemo vidjeti evo na primjeru konkretno jednog kozmetičkog salona koji je dodao naš gumb za rezervacije. Kada kliknemo na gumb gore, otvara se jedan ekran gdje vi odaberete željenu uslugu, vidite njeno trajanje i cijenu. Idući korak vas vodi da odaberete datum i on vam sada pokazuje slobodne i zauzete termine. Ovi crveni su zauzeti, ovi su slobodni. Nakon odabranog termina ulazite u raspored tvrtke čiju uslugu želite. Stariji ljudi koji se možda i ne koriste toliko internetom, oni i dalje mogu nazvati telefonom, a uslužna djelatnost, jedan frizeraj, kozmetički salon, ima mogućnost ručnog unosa u naš kalendar. Tvrtko Denis i Goran ovaj su projekt nazvali Laboratorij za dogovore. Prve stranice za grupnu kupovinu su to prije koji tjedan počele integrirati. Dakle, još uvijek se prvi korisnici ne rezerviraju, ali uskoro će početi. Ovi mladi poduzetnici djeluju u okviru Zagrebačkog inkubatora poduzetništva. Svoj proizvod uskoro planiraju predstaviti i na inozemnom tržištu.